Od 18. stoljeća pamti Požega ovu crkvu kao simbol duhovnog i kulturnog života grada, uzdignuto na čast katedrale po utemeljenju Požeške biskupije. U nastojanju da se zadovolje njezine katedralne potrebe, ali i vrati sjaj barokne izvornosti u svim ključnim elementima, već 5. godinu sustavno traje obnova. Tako smo u dogovoru sa konzervatorskim odjelom uredili svetište, primjerili ga liturgiji u obnovljenom duhu Drugog Vatikanskog sabora. A onda smo nastavili i s drugim sastavnicima. Nekadašnji tirolski oltari u pokretnim kapelama, koji su bili u izrazito lošem stanju, nedavno su zamijenjeni suvremenim umjetničkim rješenjima. Tabernakul i oltar Gospe Lurdske dio su svojevrsnog triptiha s križnim putem koje potpisuje akademik Šime Vulas, a uskoro će biti u cijelosti dovršeni. Uređena i kripta katedrale. U njoj je želja smjestiti kapelu Blaženog Ivana Pavla II. Koji je utemeljitelj biskupije. Skulptura Blaženika bit će rad Marije Ujević. Katedrala je dobila i novo kraljevsko glazbalo, orgulje glasovitog graditelja Eisenbarta iz Passaua. Sa 3 manuala, pedalom, velikom, bogatom dispozicijom, koja uvelike obogaćuje liturgijska slavlja, tako i koncertni život grada Požege. Središnja je okosnica pastoralnih i duhovnih programa. Tako da se Požežani ponose ovom crkvom kroz čitavu svoju povijest, a ona upravo ove godine slavi i svoju 250. obljetnicu kako je izgrađena i posvećena. Do tada će s restauracije stići i velika oltarna pala Svete Terezije Avilske, zaštitnice Požeške katedrale i grada Požege. Papa je potkraj godine odobrio dekret o mučeništvu Miroslava Bulišića.